Pred nama je novi ciklus preuređenja. Krenut ćemo s dnevnim boravkom kojim ćemo dati potpuno novi izgled. Pogledajte kako smo iznenadili obitelj iz Samobora. Nagradni natječaj Iznenadi me i ovaj je put privukao velik broj naših gledatelja. Među 1200 prijava našla se i ona Ivane Vidović Bljajić, čiji dnevni boravak vapi za preuređenjem. Nakon što smo izmjerili prostor, Mirjana će sve potrebno odabrati u Meblo Trade-u u zagrebačkoj ambijenti. Kad je namještaj odabran, treba se još pobrinuti za detalje, pa krećemo u akciju. Blizu smo Samobora. Pred nama je prvo ovo sezonsko nagradno preuređenje. Idemo iznenaditi Ivanu s novim dnevnim boravkom. Stigli smo! Dobro jutro! Dobro jutro, Ivana. Došlo je vrijeme za tvoj novi dnevni boravak. Ajmo. Evo, ovo je dnevni boravak. Očito je zašto smo se odlučili. Već sam mislila, ma ne, zadržavamo kauč. Kauč ide van, ovaj dio bi zadržala i evo, veselim se vidjeti šta će biti. Slobodno se sada dok mi radimo, ti molim te pi kavicu, uživaj u prekrasnom vremenu. Vidimo se. Dnevni boravak Ivanine obitelji trenutačno je u nezavidnom stanju. Dotrajala sofa, nedostatak tepiha i puno neiskorištenog prostora čine ga vizualno neprivlačnim. Očekujem da će prostor se osvježiti, da ćemo napokon imati dnevni boravak u kojem možemo uživati i baš se veselim vidjeti prostor. Marija, danas imamo nešto jednostavniji makeover. Dobro. Nakon tebe ovi zidovi više nisu tamni, nego su jednoj svjetloj nježnoj nijansi. Ja bih makla svakako ove slike i u stvari sve možemo izbaciti van osim ovog tu. Može? Može, krenimo. Ajmo krenuti. Nakon što prostor u potpunosti ispraznimo, zaštitit ćemo pod i krenuti s bojenjem. Umjesto dosadašnje bijelo-plave kombinacije, prostor ćemo obojiti dvijema svjetlim nijansama i na taj mu način dati potrebnu prozračnost. Uređenje zidova prvi je korak prema potpunom preuređenju. Da bismo ispunili zadatak, nedostaje nam namještaj koji upravo stiže na lokaciju. Imamo taman toliko vremena da postavimo slike. Marija, baš su ti dobro ispali zidove, je, dobro ispali. Pokrilo se sve. E, ova slika ide tu, ajmo ih sad postaviti. Ne, molim te još nekih 15 cm prema meni. 20, e tako, može. Evo, samo nek nam budu u istoj ravnini, dobro? Može, nema problema. Okay. Ekipa iz Meblo Trade-a dostavila je sve naručeno, što znači da preuređenje možemo privesti kraju. Super, tečki da ste došli, čekali smo vas. E, ovdje ide na ovaj zid ta polica, samo je okrenete. Može. Nadam se da ste sve donijeli. Jesmo. Sljedeće ide garnitura. Ok, ajmo. Može. Evo, uređenje privodimo kraju. Dečki će nam postaviti tepih. Položaj sofe ostao je na istom mjestu. Raspakiravamo tabureće. Ovaj prostor koji je bio potpuno prazan, stavili smo prekrasnu policu i dodat ćemo fotelju da bi dobili prostor za čitanje. Odabrali smo modularnu garnituru, klasični tepih u suvremenoj izvedbi i mali pomoćni stolić. Visokom policom upotpunili smo prazan zid i dodali fotelju i tako stvorili još jedno mjesto za čitanje. Cijela baza ovom je prostoru dala profinjenost koju smo dodatno naglasili odabranim namještajem. Neutralne tonove koji prevladavaju u boravku razbili smo koraljnom i mint nijansom. Zadržali smo se na suvremenom stilu uređenja, a osim garniture u prostoru se ističe ova zanimljiva polica. U redu je, još malo, još malo. Evo ga. Gotovi smo. Može. Gledaj. Isu. Oh my god. Isu, ovo je predobro. I? I sam totalno drugi prostor, ne mogu vjerovati. Jesmo brzi bili? Ne, ne, prostor sam u šoku totalno. Wow, fun.
Stvarno. Drugi put. Ja ću se ja rasplaka. I se baš je predivno. Predivno. Oduševljena sam. Ovo je više nego što sam očekivala i predivno mi je, baš mi je. Stvarno, ne ni uz najluđem sunu ne bi očekivala će biti ovakav.